Odlučio sam opet pisati. U sebi pronaći onu misao i glas. Kroz maštu i stvarnost disati. U emociji koja je dio mene i vas. Čudno je to kako je nekad teško izraziti misli kroz riječ. Ali uvijek pomaže smješka. I taj se problem riješi. U svakom danu nešto se rađa. Nešto se okreće. A nešto i stoji. Nešto se zaustavlja i novo događa. Kao i riječi pjesme ove, moje.